Na vlasti je bila decenijama. Zbog toga mnogi ističu da im je kraljica Elizabeta II. Bila jedna od konstanti u životu. U engleskoj crkvi svakodnevno se obavljaju molitve za vladara. O Lord, show thy mercy upon us. Pokaži nam, Gospodine, milosrđe svoje i daj nam svoje spasenje. Gospodine, čuvaj kralja i čuj nas kad te zazivamo. Emocije su iste, ali riječi su se promijenile. It is a seamless change. Promjena je glatko prošla. Molitve su za suverena, za kraljicu, a sada za kralja Charlesa. Ne zaboravljamo da je suveren vrhovni poglavar engleske crkve i crkva će, kad za to dođe vrijeme, imati svoju ulogu. Ona će krunisati i pomazati novog kralja. Prošle sedmice svijet je svjedočio ritualima koji se obavljaju stotinama godina. Sa brojnih aspekata kraljica je bila tihi dio svakodnevnice u Britaniji i članicama Commonwealtha. Novčanice i kovanice s njenim likom postepeno će biti zamijenjene onim slikom njenog sina Charlesa III. Svaki Britanac mlađi od 70 godina zna samo za poštanske marke sa kraljicinom slikom. Sedam decenija njima je bilježen Elizabetin život. It's not going to be an immediate change, it'll be a gradual change. Promjena neće biti nagla, nego postepena. Kraljica je sama odobrila naredna dva ili tri izdanja poštanskih maraka. Ovog mjeseca puštamo u prodaju marke posvećene kraljevskim marincima, a zatim Tutankamonovom blagu. Tek ćemo vidjeti šta će novi kralj odlučiti. Biće uzbudljivo. Biće i drugih izmjena. Jedno pozorište u Londonu promijenit će ime u pozorište njegovog veličanstva. Kraljevski monogram na uniformama i kraljevskim dokumentima bit će zamijenjen, čak i u sudstvu. Tijelo koje čine vodeći pravni stručnjaci promijenit će ime iz kraljicinog u kraljevo vijeće. Neki dan potpisao sam prvo formalno pismo i pomislio, trebao bih početi koristiti KC. Osim toga, drugih formalnih razlika nema. Većina ovih promjena je simbolična, ali predstavlja smjenu straže u Buckinghamskoj palači. Merdisa Ahmetagić-Ferić, Al Jazeera.